čuj. Gledam jučer na satelitu kak se narod vani žali. Cijene rastu, novca manje i u kući u džepu. A koliko manje bu tek nama? Daj ne brini, sve gledaš crno, možda bu nam baš bolje. Ma imaš pravo. Upravo to pokazuje praksa novoprimljenih članica. U svim zemljama životni standard se u posljednjem desetljeću povećao, u Sloveniji za 33, u Slovačkoj za 55, a u Estoniji čak za 60%. Sudjelovanjem na europskom tržištu otvorit će se nove prilike za hrvatske tvrtke, a za naše građane nova radna mjesta. Hrvatska kao jedna od članica Unije bit će još zanimljivija stranim ulagačima, što će dodatno poticati razvoj. E onda ćemo po izlasku iz dućana trebati kamion. 0800 622 622.